Nakon godina plaćanja visokih kazni zbog neodvajanja otpada, izmjenama u sustavu sakupljanja komunalnog otpada uspjeli smo postići značajne rezultate u gradu Zagrebu. Udio korisnika koji na kućnom pragu odvajaju svoj otpad povećao se na čak 85%. A u prvih 6 mjeseci provođenja novog modela prodano je 16 milijuna standardiziranih plavih ZG vrećica. I druge brojke govore u prilog dobrim rezultatima. Količine miješanog komunalnog otpada smanjene su za gotovo 30%, masa sakupljene otpadne plastike veća je za 60%, a papira za 10%. Kao što se vidi, centar Zagreba gotovo je bez kanti, a do početka iduće godine na tom području ugradit ćemo 150 podzemnih spremnika. Diljem grada s javnih površina uklonili smo gotovo polovicu svih spremnika za otpad i stavili pod kontrolu isključivo korisnika. Bićemo još i bolji. Neprestano prilagođavamo programe odvoza pozitivnim navikama naših sugrađana, a konstantno vršimo i modernizaciju voznog parka te zapošljavanje operativnih radnika. Sve što radimo u suradnji sa vama, sugrađankama i sugrađanima. Hvala vam na tome, jer jedino zajedničkim trudom možemo imati čišći i uredniji grad.